Evo, dobar dan svima. Ja vas sve srdačno pozdravljam. Moje ime je Filip Čerke, ja sam liječnik iz kliničke bolnice Dubrava i radim na Zavodu za neurologiju, trenutno u svojstvu specijalizanta. Pone prije, zahvaljujem se organizatoru na prihvaćanju ove teme i sudjelovanju na ovome kongresu. Ja ću nastaviti u sljedećih desetak minuta približiti nešto što se definitivno ne samo lječnici, nego i drugi zdravstveni radnici susrećemo, a to je pitanje kada nas obitelji ili sami pacijenti, što je iz mjera prevencije, što je iz straha ili nekih drugih uvjerenja, traže savjet vezano za nešto prirodno. I to najčešće glasa dajte mi nešto prirodno, imate li što prirodno, prirodno za preporučiti ili još češće što zapravo dobivamo pitanje gdje pacijenti ili njihove obitelji već imaju određene pripravke koje su vidjeli, čuli, o kojima su pročitali i traže nas neko mišljenje. I pritom nerijetko vole reći ovaj, da svaka reklama završava za sva pitanja ili nedoumice, upitajte svog liječnika ili ljekarnika i s tom zapravo premisom nam dolaze u ambulantu. Ja ću pokušati prikazati što postoji u Hrvatskoj trenutno na tržištu od lijekova, odnosno pripravaka za samolječenje, bez receptnih ljekova ovaj, i koji je njihov mehanizam djelovanja za one makar za koje znamo koji je mehanizam djelovanja. Bitno je razlikovati definitivno prilikom bilo kojeg savjeta, bilo da se radi naravno o liječniku u ambulanti, bilo da se radi o izvidu patronažne službe u kući bolesnika, socijalnom radniku ili radu u savjetovalištu, kad dajemo ikakav savjet vezano uz pripravke za samo lječenje, da razlikujemo stanja za koje je potrebna danja klinička obrada i liječenja od prolaznih zapravo stanja zaboravnosti ili smanjene koncentracije. Tako da tu bi čisto ponovio za početak imamo poremećaj pamćenja koji se odnose na gubitak pamćenja, blagi kognitivni poremećaj, demenciju, Alzheimerovu bolesti, ne Alzheimerove demencije, te poremećaj koncentracije kao najpoznatiji zapravo ovaj, i najprisutniji primjeri su ADHD i burnout ili sindrom profesionalnog sagorijevanja. Uh, Bez obzira kako bilo, u pravilu ako pacijent se žali na probleme s koncentracijom i pamćenjem, trebali bismo kroz kratku ciljanu anamnezu prosuditi, radili se ovdje o simptomima poremećaja pamćenja povezanim s normalnim starenjem, to je najčešće kod starije populacije, nerijetko oni to zovu vitamini, dajte mi neke vitamine za mozak, za pamćenje i sl. U takvih situaciji, ako je ovakva priča i naša prosudba je takva, možemo preporučiti do dodatke prehrani. Ako se radi o nekom privremenom stresu, umoru, burnoutu, outu zbog prenatrpanosti s re, poslom, radi, ako se radi o problemima konc s koncentracijom kod mlađe populacije, pritom na mlađu u kontekstu našeg događaja, mislim na ljude oko 50. do 60. godine života, također se mogu preporučiti dodaci prehrani. Ukoliko primjećujemo elemente kognitivnog propadanja koje je veće od očekivanog, ili primjećujemo elemente anksi depresivnog poremeća, svakako bismo preporučili uputiti pacijenta liječniku na daljnju obradu i ne bismo se upuštali u određene preporuke vezano s pripravke za samo u Republici Hrvatskoj postoji registriran samo jedan bezreceptni lijek baš sa indikacijom zapravo smanjenja simptoma zaboravljivosti i povećanja koncentracije i to se zove Ginkobiloba, ginko Biloba, To je bezreceptni biljni lijek koji se koristi u svrhu ublažavanja simptoma slabije prokrvljenosti mozga kao što su oslabljeno pamćenje ili koncentracija njegovo djelovanje nije do kraja razjašnjeno i puno je teorija koje uh objašnjavaju kako on djeluje ali neki zajednički nazivnik svim teorijama je bilo da poboljšava, poboljšava cirkulaciju krvi kako točno ne znamo a pretpostavlja se da posebno ovaj, povećava cirkulaciju odnosno mikrocirkulaciju njegove indikacije su šarolike ali ono zbog čega je on iz industrijskih razloga najviše brendiran je upravo poremećaj pamćenja i koncentracije ako i pacijent uzima taj pripravak, savjetuje se da uzima dozu od 120 do 240 mg, koju može uzimati od jednom ili u dvije doze u jednom danu. A prvi učinak ovoga pripravka bi se trebao vidjeti nakon tri tjedna do mjesec dana. Ukoliko duže od 3 mjeseca nemamo nikakav terapijski učinak, pacijentu bi se savjetovalo da se ipak porazgovara sa svojim liječnikom da vidi zapravo, da razmotri neke druge mogućnosti ili vidi ukoliko negdje griješi zapravo. Najčešće tu budu subdozirani pacijenti. I svakako da ne ulazim u daljnje detalje oko ginka, ja bih posebno naglasio da se on nikako ne preporučuje zbog mogućih interakcija kod pacijenata koji su na antikoagulatnoj terapiji ili uzimaju antitrombocitne ljekove. Ginko je jedini registrirani. Od ostalih dodataka prehrani koje imamo i koje možemo preporučiti, imamo niz proizvoda zapravo na našem tržištu. Bitno je reći da niti jedan od tih proizvoda nema kliničke dokaze. Neki od njih, posebice ovi od, koji dolaze iz tradicionalne kineske medicine, su učinjena predklinička istraživanja, ali klinički dokazi dalje ne postoje za njih. E, neki od pripravaka za koje će nas pacijenti pitati možda mišljenje su recimo e, Ginseg, to je e, priprava koji dolazi iz tradicionalne kineske medicine. E, Z njemu se pripisuju pozitivni učinci na kogniciju, osobito u starijoj populaciji, pa zapravo je opisano da on podiže opću vitalnost organizma, povećana, povećava radnu sposobnost i smanjuje stres, dosta je siguran pripravak i preporučuju se u dozir 1 do 2 grama dnevno. Tu u ovu skupinu, zapravo odnosno iz eh, te, tradicionalne kineske medicine, dolazi još jedan pripravak, a to je gotu kola. On na, se na našem tržištu nalazi u obliku praha, čala ili kapsule i također se preporučuje u dozi od 1,5 do 4 grama dnevno. Naravno, ove pripravke ne bi trebalo miješati zajedno, dovoljno je to. Od ostalih stvari koje će nas pacijenti pitati da znamo zapravo odgovoriti ili dati svoje mišljenje su nerijetko i omega-3 masne kiseline. One, one se starijim osobama preporučuju kao suplementacija kako bi se smanjio rizik neurodegenerativnih bolesti. Njihova primjena je najbolja, uz obrok. Tako da uvijek se te kapsule jedu najčešće uz glavni obrok, uz ručak. Osim toga, sigurno na tržištu smo čuli i za razne pripravke guarane. To će nas možda mlađi ljudi pitati, 50-godišnjaci ili 60-godišnjaci, da su čuli za to, da traže od nas mišljenje. Radi se zapravo o tropskoj biljci iz Južne Amerike, koja zbog visoke koncentracije kofeina djeluje kao stimulans. Bitno je ne pretjerati s dozom, tako da je doziranje od 200 do 800 mg dnevno preporučeno, a pazici treba da se ne, ne prijeđe 3 grama dnevno. Osim toga imamo i lecitin. Lecitin je dosta popularan u našoj zajednici, to je prirodni izvor kolina i inozitola. Kolin znamo da pridonosi povećanom stvaranju acetilkolina u mozgu uz sve pozitivne učinke koje se pripisuju u uvijek treba reći da nema kliničkih dokaza, a samim time i doziranje je dosta ovako fleksibilno, od 1 do 35 grama dnevno se može uh, preporučiti. Ja sam tu skloni kad pitaju, a često znaju pitati, ipak preporučiti ako postoji ta mogućnost prilagodbe prehrane i preporučiti namirnice koje sadrže prirodno lecitina, to su primjerice žumanjak, sojak, kiriki, orašasti plodovi i ima ih i u drugim pripravcima. Osim toga, od terapijskih mogućnosti valja spomenuti vitamin B12, B6 i folnu kiselinu. Oni doprinose optimalnom funkcioniranju središnjeg živčanog sustava svojom ulogom kao kofaktora u katalitičkim reakcijama potrebnim za tezu neurotransmitora i u procesima mjelenizacije. U našoj zajednici i našem društvu je dosta popularan češnjak. Češnjaku se pripisuju razna djelovanja, učinci svake vrste, do te mjere da, se, da je industrija se prilagodila tako da na hrvatskom tržištu u kada govorimo o češnjaku kao pripravku, on dolazi u četiri oblika, tako da imamo ulje, prah, ekstrakt i uljni macerat češnjaka. Paziti na dozu, doza od 2 do 5 grama dnevno i kad god nas pacijenti zapravo pitaju vezano uz češnjak, uvijek treba uzeti u obzir, odnosno pitati u anamnezi koju terapiju uzima, zato što je dokazano da češnjak ulazi u interakciju sa određenim antikoagulancima i od određenim antihipertenzivima. E, I na našem tržištu kao jedan od pripravaka u, u, koji poboljšava e, poboljšava pamćenje i koncentraciju je svakako kombinacija crnog ribizla i sladića. Njegovo djelovanje je najbolje u burnout stanju iz razloga što on modulira kortizol i pojačava otpornost na stres. Čak ima i određene učinke na koncentraciju adrenalina. Radi se naravno o Pred kliničkim istraživanjima koje nikad nisu potvrđene uh, u kliničkim, ovaj, a na našem tržištu se nalaze pripravci u mješavini fiksnoj od jedne trećine crnog ribizla i dvije trećine sladića. Tako da otprilike kada nas pacijenti pitaju za neke proizvode, proizvode, odnosno dodatke prehrani da znamo reći o čemu se radi i koja doza je. Dosadašnje iskustvo zapravo mi govori da često se radi o subdoziranosti, tako da dobri su pripravci, mogu imati pozitivan učinak, ali ih pacijenti uzimaju ispod ovih minimalnih preporučenih dnevnih doza. Svakako, ako nam se dogodi, a i to je moguće da nas pacijenti pitaju otvoreno što bismo im mi preporučili, ja bih dao preporuku da možda uvijek dati savjete u vidu svakodnevne tjelovježbe i kretanja, čitanje i rješavanja križaljki, zagonetki, piti dovoljno vode tijekom dana, smanjiti stres, povećati unos namirnica koje sadrže jedno od dokazano pozitivnih učinaka na zaboravljivost i pamćenje, a to su omega-3 masne kiseline, omega-6 masne kiseline, magnezi, cink, vitamin B6, B12, vitamin C, vitamin F, folna kiselina. Nerijetko kažem, jedite ribe koje plivaju u hladnim vodama, plavu ribu jedite, orašaste plodove, voće i povrće koje sadrži navedene minerale i vitamine. Svakako prije, prije, nego što išta preporučimo samoliječenju, trebamo obratiti pozornost na ova tri alarmirajuća znaka, a to su zapravo stanja u kojima pacijentima svakako ne treba preporučiti samo kada ne preporučujemo, a to je ukoliko pacijent pokazuje znakove blago kognitivnog poremećaja, ukoliko pokazuje simptome anksiozno depresivnog poremećaja ili burnouta i ukoliko je na antikoagulantnoj terapiji. Znači to su tri stanja da se ne preporučuje samo liječenjem evo nastojao sam u desetak minuta što kraće prikazati što je dostupno na našem tržištu iz e, palete samoliječenja zaboravljivosti dosta su nam sužene mogućnosti ne trebamo davati neke velike e, nade u ovaj vid liječenja ali svakako ako nas pacijenti pitaju za savjet da znamo reći što mislimo o tome da znamo preporučiti i e, ponajprije upozoriti na potencijalne opasnosti ako one postoje ako ima kakvih pitanja ili komentara vrlo vladu ću odgovoriti ili sudjelovati u tome. Hvala vam puno na pozornosti.